i na kraju smo došli dotle da imamo jednu bazu nacionalne kulture ili svjetske kulture i ponovit ću još jednom, ovo je jedina nagrada na teritoriji jugoistočne Europe koja se univerzalistički odnosi prema svijetu, dakle uvijek ima neko sa zapada ili istoka koji je važan u literaturi i neko naš i time se mi uključujemo u partiju onoga što se zove univerzalistički svijet ili kosmopolitski svijet, ali sa akcentom, ali naravno protiv globalističkog podzemlja koje hara svijetom i protiv koje se nakon Slobodana Miloševića prvi predsjednik koji se bori kako valja, to je naš dragi Milorad Dodik.